jednom hvala svima i u moje ime, samo sekundica da je nešto moja ovdje. Hvala i Vladi što nas je uveo ovaj dio i pokazao kredibilitet udruge. Hvala i gradonačelnici i svi prisutni što smo se okupili. I evo da prođemo zapravo ovaj dio koji smo se okupili, a to je prezentacija same aplikacije koja je namijenjena OPG-ovima i krajnjim korisnicima, odnosno kupcima. Što je zapravo aplikacija Jestivo? Aplikacija Jestivo je mobilna aplikacija za spajanje vas proizvođača i krajnjih korisnika. Znači sami ste svaki dan morate susretati s njima kako bi i monetizirali vašu proizvodnju, vaše povrće, voće, med, što god proizvodite. Pošto je to trenutno jako veliki problem, mi ekipa iz udruge Biti bolje smo htjeli osmisliti nekakav model, način kako bi vas približili krajnjim kupcima, kako bi vas spojili kao što se inače spajate na tržnicama. Neko već i sada koristi možda internet, nekakav Facebook, nekakve oglase, ali zapravo želimo napraviti jedno univerzalno rješenje koje će svim Hrvatima, znači državljanima Republike Hrvatske, našim posjetiteljima, turistima, svima koji prolaze Hrvatskom, omogućiti da kupuju domaće proizvode lokalnih OPG-ova, ne samo OPG-ova, nego i malih obrtnika, poduzetnika koji se bave proizvodnjom, kako bi mogli na jednom unikatnom mjestu plasirati te proizvode. Znači, aplikacija Jestivo je mobilna aplikacija koja nudi profil proizvođača. Taj profil proizvođača je prostor za vašu promidžbu i doseg prema kupcima. Kako sve to funkcionira? Pa u principu, vi kao proizvođači bi se trebali registrirati na tu aplikaciju, uz našu pomoć, naravno na početku, kroz to što ćemo vas educirati kako to napraviti. Registrirate se na tu platformu kada ona krene biti dostupna, kreirate svoj profil, kao recimo na jednom Njuškalu, Facebooku, zapravo svi koji su savladali korištenje Facebooka, puno lakše će savladati korištenje jedne ovakve aplikacije. Nakon kreiranja profila postavite nekakav vaš logotip, ime, kontakt podatke, postavite što proizvodite, karikiran sir, opis tog sira, kozi sir, tolike gramaže, takva cijena. I zapravo u čemu je tu sad stvar? Zašto bi vi htjeli biti dostupni svima u Hrvatskoj? Zašto, evo mi smo inače iz Osijeka, zašto mi želimo potaknuti vas proizvođače iz ovog karlovačkog kraja, konkretno iz Ozlja, da se registrirate na takvu jednu aplikaciju? Pa evo, mi na primjer putujemo na more i sad putem smo zamislili da želimo probati nekakve delicije dok smo na moru iz ovog kraja, upalimo tu aplikaciju. Aplikacija će putem geolokacije, to je službeni naziv, a ovako recimo malo laički naziv bi bio u principu ono kad uđete u Google mapu pa vam Google mapa pokaže gdje ste vi, nekakvu ulicu, gdje se nalazi vaš automobil, isto tako bi ova aplikacija trebala pokazati gdje sam ja kao potencijalni kupac. Ja sam sad rekao ovako, ja sam spreman otići recimo 3-4 km od moje zadane linije ceste, autoceste koja će me provesti pored Karlovca i spreman sam zastati sa strane i kupiti si nekakav sir ili nekakav suhomesnati proizvod. Kasnije ćemo vidjeti kako to izgleda, izaberem si filter, kažem sir, kažem 5 km i on meni pokaže na karti gdje ste vi se meni nalazite. Tko ste, što proizvodite. Nakon što vas pronađe, spojimo se, ja vas nazovem, kažem dobar dan, može sir, može, dođem na vašu lokaciju ili se nađemo negdje uz put gdje ste vi već nalazite neki vaš štand, možda tržnica, kupimo proizvod, znači proizvod se ne kupuje preko aplikacije, nego služi samo za spajanje. Nakon toga vi krećete dalje sretno raditi, jer ćete dobiti još klijenata, a mi sretni sa našim domaćim proizvodom i putujemo dalje na more. Znači to je način kako spojiti jednog Slavonca sa jednim proizvođačem iz ovog kraja. Sama prijava i uređivanje, kao što sam rekao, se sastoji od prijave putem ili web stranice koja će biti dostupna ili direktno kroz mobilnu aplikaciju. Prijavite se, registrirate, kreirate profil, svoju ponudu i možete uređivati jesu li vam dostupni, naravno nije sir dostupan tokom cijele godine, možda nisu čvarci, nekako su pomesnati proizvod, možete si uređivati dostupnost kad je proizvod tu, a kada nije. E sad ne znam koliko se vidi, pošto je malo svjetlija slika i svjetlija prostorija, ovo što bi tu trebali vidjeti, ja ću se malo udaljiti. Ovo je jedan mobilni uređaj, tu se nalazi karta, ovaj mali pin, to je u principu kupac, znači ovo je što vidi kupac, vaš posjetitelj, a vi bi trebali vidjeti ovaj tu mali pin. Znači aplikacija još jednom će locirati mene kao kupca, smjestiti me na kartu i unutar zadanog radijusa će pokazati OPG-ove proizvođače koji imaju dostupan taj proizvod.
Filtriranje, znači unutar same aplikacije bit će vam dostupno filtriranje prema nekakvim namirnicama, udaljenosti. Evo, tu imamo prikaz, ne znam, udaljenost od 0 do 50 km, namirnice, znači zanima me mliječni proizvodi, zanima me voće, povrće, meso, jaja i svi ostali proizvodi koji naši vrijedni OPG-ovi proizvode. Te na taj način ću moći filtrirati što me zanima, da ne zatrpamo informacijama same kupce. I u konačnici zadnji završni korak je nam je cilj da aplikacija bude što intuitivnija, jednostavnija, da je prilagođena svim korisnicima od jedne mlade osobe od 15 godina do osobe od 100 godina ako treba, koja je sposobna koristiti pametni telefon. Zadnje je vaš profil OPG-a, jer ću evo ću opet se približiti. Vidimo nekakav naš zadani OPG Zdenko, slika njegovih divnih polja i njegova ponuda slika proizvoda, jer želimo prikazati kako taj proizvod izgleda, naziv proizvoda, cijena, opis, a to sve će zapravo postavljati vlasnici OPG-ova, proizvođači, gdje ćete vi u stvarnom vremenu moći urediti što je vama dostupno. Znači da ne dolazimo u neugodne situacije gdje će vas neko zvati zbog jaja, vi jaja nemate. Znači prodali smo sva jaja, stavimo u aplikaciji, gotovo, nema jaja, niko vas neće zbog njih kontaktirati. Također moćete neograničeno dodavati nove proizvode, znači smislili ste nešto novo, evo karikiram, znalo se događati u komunikaciji s OPG-ovima, proizvodi neku med. I vrlo često se voli igrati, testirati, radimo sad med koji je dodani su orasi, to je naš novi proizvod. Vrlo jednostavno se doda novi proizvod, postupak je uvijek isti, kad proda taj med, uklonit će ga, dodat će nešto novo, vrlo, kažem, jednostavno, kao i bilo koja društvena mreža, neke novine koje čitate, vrlo jednostavno i intuitivno. E sad, ovo je u principu nekakav sam proces kako bi aplikacija trebala funkcionirati. Slobodno, ako imate nekakvih pitanja vezanih za samu aplikaciju, možete slobodno pitati što god da zanima. Bilo bi mi drago da vam malo još to dočaram, objasnim ako nekom nešto zanima. To je to. Ovo je sjajno.